Fizička aktivnost je bitna za očuvanje zdravlja ljudi u svim dobnim skupinama. Naime, dokazano je kako fizički neaktivne osobe imaju dvostruko veći rizik za nastanak neke od kardiovaskularne bolesti u odnosu na one osobe koje se redovito bave fizičkom aktivnošću. Redovita fizička aktivnost imat će vrlo povoljne aspekte na održavanje vašega zdravlja, od toga da će vam se sniziti krvni tlak, da će vam se poboljšati masnoće u krvi, poboljšati razina šećera u krvi, poboljšati mišićni tonus i poboljšati cirkulacija, kao i brojni drugi aspekti koji će pozitivno utjecati na vaše zdravlje. Fizička aktivnost mora biti prilagođena svakom pojedincu individualno, uzimajući u obzir njegovu osnovnu bolest. Osobe koje su bile fizički aktivne prije samog nastupa bolesti puno će se brže i bolje oporaviti od osoba koje su bile fizički neaktivne prije nastupa bolesti. Fizička aktivnost ne podrazumijeva samo neke skupe sprave ili odlazak u teretanu, već je dovoljna neka vrlo jednostavna vježba kao što je šetnja ili brzo hodanje. Prilikom fizičke aktivnosti morate biti opušteni, disati ravnomjerno i nemojte zadržavati dah. Važno je pridržavati se uputa kardiologa i redovito piti lijekove, uz održavanje redovite fizičke aktivnosti, koja mora biti minimalno 3 puta tjedno u trajanju od 30 do 60 minuta.